radovi na trgu na jugu, dva u punom su jeku. Trenutačno u tijeku postavljanje dekorativnog betona i to u čak 6 faza. Trg bi u konačnici trebao biti izveden u 4 nijanse, od svijetle do tamno-sive boje. Biće to simbol ratnih rana, dok će se prema projektu Brune Rehnera u središtu trga nalaziti spomen obilježje u crvenoj boji. Boja crvenog spomen obilježja je upravo ono što je gradonačelnik rekao, da je jedna žila kucavica, da je bez obzira na sve rane koje su ovdje napravljene ili koje nosimo sa sobom i u sebi, živo srce i dalje kuca. Dakle, to je jedna ovako kreativno objašnjenje ideje. Sigurno da želimo obilježiti ovaj prostor na jedan kvalitetan način i napraviti jedan trg koji će služiti svim našim sugrađanima koji žive na jugu 2. Izvođač radova je Gravija, a vrijednost investicije je 4.100.000 kuna. Završetak trga planiran je do kraja svibnja, odnosno do dana ove gradske četvrti.